U nju su uključeni mještani sela, predstavnici općine i udruga antifašista Istre. Uređuje se spomen soba u čast nevinim žrtvama, sanira novi, a obnavlja stari spomenik te obnavlja javna rasvjeta. Na 70. obljetnicu pozvani su aktualni i bivši predsjednik Republike Hrvatske. I ovo je holokaust i mislim da i on zaslužuje biti zabilježen i na europskom nivou i na državnom je jako slabo zabilježen, moramo to reći, tako da taj događaj itekako mora biti zabilježen u istarskoj povijesti, hrvatskoj povijesti, a koliko je to moguće podignuti ga i među te europske holokauste. Članovi šainske obitelji Pekica živi su zapaljeni te godine. Istočeno je vino mještana, uništena poljoprivredna dobra, ubijene životinje u štalama. U mojoj obitelji je majci nastradao brat, mlađi, i barba, bi mu rekli očuh, koja je ona bila baš prisutna toj kući, mislim, kod njih, baš u ognju, bi mu rekli, u toj tragediji. I ranjena njoj je sestra starija. Na 70. obljetnicu stradavanja posebna će mjesta imati preživjeli svjedoci tragedije. Njih je danas još 45, a te stravične noći iz daleke 44. kažu sjećaju se bolje nego jučerašnjeg dana. Tako je i s Džinom Matošićem, koji je pred 70 godina bio 5-godišnje dijete, što je u noći čiju je istinu progutala tama i pod okolnostima koje nikad nisu posve razjašnjene ostao bez oca i majke, koja je tada imala svega 26 godina, a ubijena je jer je branila oca. Oni su pucali u zada i pogodili nju u grudi, mene u nogu. Ja 2 metka imam tu, još me se pozna. I to je bilo strašno. Ja sam plakada, ali onda kad sam otihnuo, više nisu pucali. Ja sam se kod mame onako stisa mrtve. Mama od Livije Brgić bez muža je ostala kao trudnica. Rodila je u tuđoj kući, budući da su fašisti njihovu zapalili. Kako je ona to dite teško gojila, po nje su se suze cidile kad ga je dojila. Ne ti mora ga upisati, suze po nje su se cidile. Pa bi ga bila stisla, tako poli svojih prsi, a nogice bi mu bila vrgla u svoje nidro. Selo je ostalo prepuno udovica. Svega je bilo osim dobrega. Ali ona se mučila, kao i sve brižne žene. Starešna nišni, hiža zrušena. Sve spaljeno. Bile su neke jake žene to, po mene, jake. Budući da je u zoru u svakom dvorištu bilo po nekoliko mrtvaca, za većinu nije bilo dovoljno dasaka za ljesove, pa su u nekim obiteljima mrtve motali u plahte, a svih su zakapali u zajedničku grobnicu. Jakova Perešu, oca Karla Pereše, pokopali su u Puli u mornaričkom groblju, umro je u bolnici nakon operacije od posljedica metka. Njegova je supruga za smrt doznala nakon što je pješka i šaini stigla u Pulu. Nikit Cvek su ga zvali. I uglavnom on kad je vidja mater je došao k njoj i govori: Luce, Jakova smo zakopali pčelu. Znači nijedan nije bio na pogrebu? Ne. Neki jesu, neki od svjedoka nisu i ne mogu oprostiti. Uvijek onaj zašto visi u zraku i ne da mira, a vrijeme ne liječi rane.